Hvaljeni Isus i Marija. Anđeo progovori ženama, vi se ne bojte. Da znam, Isusa raspetog tražite, nije ovdje. Uskrsnu kako reče. Evo danas slavimo uskrsnuće Gospodina našega Isusa Krista. Kristovo uskrsnuće donosi pobjedu gdje je nekada bio poraz. Upravo ta pobjeda ljubavi, odgovor je na zlo i grijehe. Ovom pobjedom slomljene su sve okove zla i poražena je smrt. Isusove rane sada su proslavljene i u tome se očituje veličina Božje ljubavi i milosrđa prema nama. Isusovo uskrsnuće budi nadu u naše uskrsnuće. Sveti Pavao u prvoj poslanici Korinčanima govori: ako nema uskrsnuća mrtvih, ni Krist nije uskrsnuo, ali sada Krist uskrsnuo od mrtvih, prvina usnulih. Isusovo uskrsnuće potvrda je da je njegova smrt na križu uistinu imala spasiteljsku ulogu za sve nas. I nemojmo zaboraviti da kršćanstvo leži na činjenici da Bog oživljuje i suhe kosti. Grob je prazan. Prva dolazi Marija Magdalena i nalazi odvaljen kamen. No njezino se gledanje zaustavlja na gledanju ljudskim očima. Zatim dolaze dva Isusova učenika, Petar i Ivan. Ivan koji ulazi odmah nakon Petra vidje i povjerova. Kako to da dvije osobe koje gledaju istu stvar, jedna osoba razumije što se zapravo dogodilo, dok druga to ne može? To je zato što Ivan gleda očima srca, kroz Isusove riječi i obećanja. Ivan u sebi nosi Isusovu ljubav i obećanje da ih nikada neće napustiti. To gledanje je rasvjetljeno povjerenjem i vodi u dublje iskustvo vjere. Vidjeti dublje i dalje. Vidjeti očima srca. To je naš novi početak. To je Isusovo uskrsnuće. To je naš uskrs. To je dan najveće kršćanske radosti. Isusovo uskrsnuće je pobjeda nad grijehom, zlom i sotonom. To je i nama ohrabrenje da svaki veliki petak i smrt ima svoje uskrsnuće, da svaki grijeh ima svoje oproštenje, da svaka bolest ima svoje ozdravljenje i da svaka nevolja i trpljenje imaju svoje oslobođenje. Zato se mi kao kršćani ne bi trebali bojati niti križeva, niti bolesti, pa niti same smrti, ako imamo pravu vjeru i povjerenje u Gospodina. Na nama je hoćemo li biti kao raspeti razbojnik koji je mrmljao protiv Isusa ili ćemo biti razbojnik koji se skrušio i pokajao za svoje grijehe s vjerom u uskrsnuće i raj. Isusovo uskrsnuće je središnja istina kršćanstva, a Sveto pismo nam to i svjedoči. Sveti Pavao u svojoj prvoj poslanici Korinčanima piše: doista, predadoh vam ponajprije što i primih. Krist umrije za grijehe naše po pismima, bi pokopan i uskrišen treći dan po pismima. Po njegovom smo uskrsnuću i mi spašeni. Naše uskrsnuće je zajamčeno Isusovim uskrsnućem. Naša će se uskrsla tijela razlikovati od sadašnjih i biti će vječna. Nadalje Sveti Pavao piše: odjednom u tren oka na posljednju trublju, jer zatrubit će i mrtvi će uskrsnuti neraspadljivi i mi ćemo se izmijeniti. Jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost i ovo smrtno da se obuče u besmrtnost. Zaista, koliko je naš ovozemaljski život malen u usporedbi sa svim božanskim tajnama. Vjerujmo, probudimo se. Neka naša duša bude slobodna živjeti za Isusa, jer je On svojom smrću i uskrsnućem oslobodio cijelo čovječanstvo od ropstva grijehu i smrti. Isus je naš pobjednik. On je naš put, istina i život. Svete žrtvi uskrsnici, dajte slavu krštenici. Janje, ovce oslobodi, Krist nas grešne preporodi. Sa životom smrt se sasta i čudesna borba nasta. Vođa živih pade tada. I živ živcat opet vlada. Mario, reci što je? Što ti oko vidjelo je? Grob ja vidjeh
Krista Boga, svjetlu slavu uskrsloga. Anđele i platno bijelo, u kom biješe sveto tijelo. Ufanje mi uskrslo je, Krist, moj Gospod i sve moje. Pred vama će tamo gdje je cvjetne strane Galileje. Znamo da si doistine uskrsnuo, Božji sine. Pobjedniče kralju divan, budi nama milostivan. Amen, aleluja. Dragi svi, neka vam je od srca radostan i blagoslovljen Uskrs. Nek uskrsli Krist bude novo svjetlo vaših života. I neka vas obasijava na svakome koraku. Nek vam Krist bude primjer ljubavi za bližnjega i oslonac u tmini. Neka vam da snagu da ga hrabro slijedite putem križa poput blažene djevice Marije. Neka vam uskrsli Krist podari mir u nemirima. Nek vam on bude zdravlje u bolestima. Nek vam bude put kroz suznu dolinu i istina koja vodi do Oca. Nek vam podari sve što je potrebno kako biste zavrijedili kraljevstvo nebesko. Gospodin s vama, na svim vašim životnim putevima, neka vas dalje prati Božjim blagoslov. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Svima želim sretne uskrsne blagdane u nadi da ćemo se ubrzo svi zajedno ovdje naći u crkvi. Bili sretni i živjeli.